Dobar dan, poštovani gledatelji, započinje dnevnik Osječke televizije. Evo što smo pripremili. Nakon 14,5 milijuna kuna vrijednih radova, u petak uvečer otvoren obnovljeni Osječki pješački most preko rijeke Drave. Zbog vremenske prognoze prebačena na petak, druga ovogodišnja Osječka ljetna noć privukla na gradske ulice mnoštvo građana. Metloboj, izrada kravata i učenje o bezjacima, tjedan u Osječkoj gradskoj i sveučilišnoj knjižnici obilježio Harry Potter. Nakon dvije faze radova, u sklopu kojih je bio zatvaran za promet i utrošenih 14,5 milijuna kuna iz gradskog proračuna, u petak navečer otvoren je obnovljeni pješački most preko rijeke Drave u Osijeku. Most je izgrađen 1980. i od tada nije prošao ozbiljniju sanaciju, pa su izvođači imali pune ruke posla, no sada je, kako tvrde, most stabilniji i sigurniji nego ikada prije. Spuštanje 12-metarske zastave grada Osijeka kao simboličan trenutak otvaranja obnovljenog osječkog simbola. A koliko pješački most znači građanima, uvjerili smo se samo koju minutu kasnije. Stotine njih požurilo je u prvu šetnju ili po prvu fotografiju. Prve fotografije, gospođo, novog otvorenog mosta nakon 2 godine skoro. Pa da, pa jedva smo dočekali, jako se veselimo. Često biciklom, mi smo iz Baranje. I onda biciklom prolazimo ovuda do Zološkog vrta i svaki put gledamo kad li će se moći ići preko i evo, veselimo se. Odlično i drago mi je. I sad nek se nastavi dalje raditi. I neka sve bude kak treba. Jako lijepo zbog toga što ne moramo jako dugo ići s druge strane čez toj most i to jako lijepo izgleda. Puno ljudi idu čez ovaj most i to... Predivno, naš simbol i naše baš onako, naše simbolika grada Osijeka, katedrala, Osijek i pješački most, to je nešto nezamjenjivo i prekrasan osjećaj. Svi smo s nestrpljenjem čekali otvaranje našeg pješačkog mosta, jednog od najljepših simbola grada Osijeka, bez kojeg su slike iz Osijeka definitivno nezamislive. Ovo je žila kucavica pješačkog i biciklističkog prometa u gradu Osijeku, gradu koji uistinu živi na svojoj rijeci Dravi, most koji povezuje dvije obale Drave i drago mi je da ga danas otvaramo. Nakon gotovo dvogodišnjih radova, prvih ozbiljnijih od 1980. kada je most izgrađen, radovi su se izvodili u dvije faze, pa i most bio zatvaran u dva navrata. Prva faza je bila obnova pilona, vješaljki i čelične užadine. Druga faza ili drugi ugovor je bila obnova cijele konstrukcije, dakle armirano-betonske u podgledu, stupišta, upornjaci i ortoploča. Pa je most sada u boljem statičkom i dinamičkom stanju nego kad je bio nov. Jer su se upotrebili materijali na sanaciji u posljednjoj generaciji, dakle svojih dakle, kvaliteta. Ne? Tako da Osječani mogu biti sa ovom zadovoljni i sa kvalitetom mosta koje je izvedene. Ostalo je još nešto malo radova koji neće priječiti prometovim mostom. Sanacija kojeg je osječki gradski proračun stajala 14,5 milijuna kuna. No nije bilo vremena za odgađanje jer nakon 40 godina sigurnost pješaka i biciklista bila je sve ugroženija. Nakon što smo nedavno otvorili Kopiku koju smo obnovili nakon 46 godina, također velika i prva rekonstrukcija Copacabane, radovi na modernizaciji tramvajske infrastrukture isto idu svojim tijekom, radovi na pročišćavaču otpadnih voda također idu svojim tijekom, rekonstrukcija, odnosno tvrđa, obnova tvrđe, kao što ste mogli vidjeti, istočni dio je više manje gotov, sada smo u središnjem dijelu i prebacujemo se prema zapadnom ulazu, tako da svi radovi na području grada Osijeka teku planiranom dinamikom. Ja se zahvaljujem i našim sugrađanima na razumijevanju s obzirom da je most bio određeno vrijeme zatvoren. Gradonačelnik je ovom prilikom uputio zahvalu i izvođačima radova koji su most završili 5 mjeseci prije ugovorenog roka.
S obzirom na lošu vremensku prognozu za subotu, druga osječka ljetna noć održana je 29. srpnja, odnosno posljednjeg petka ovoga mjeseca. No mala promjena u rasporedu nije utjecala na posjećenost. Dapače, grad na Dravi jučer je vrvio ljudima kojima je na raspolaganju bilo mnoštvo glazbenog, gastro, umjetničkog i ostalog sadržaja. Od kada u Osijeku živi toliko ljudi? Pitanje je koje smo jučer u šetnji na drugoj osječkoj ljetnoj noći načuli nekoliko puta. Jer glazbena, gastro i ostala šarolika ponuda uistinu je u centar grada namamila mnogobrojne ljude koji nisu skrivali zadovoljstvo. Predivno mi se sviđa i sve jako lijepo i most je predivan. Sve je divno, jako. A osječka ljetna noć, je li se možda vraća u neke stare dane? O, da. Vraća, jako divno. Stvarno sam zaista oduševljena sa svime i sa ovom noći, sa svime, jako je lijepo. A super je, prekrasno, ima puno ljudi, odlično. I kako je vam napokon vidjeti u gradu puno ljudi? Pa nakon ovih pustoši, nakon ovih velike temperature, super. Pa odlično je, samo bih volio više da ovakvi sadržaja, da je na primjer svaki petak ovako. To je bilo bolje za grad, malo da se grad digne. Pa eto, jako je lijepo, ima puno ljudi, zabavno je, vrijeme idealno za šetnju i super je. I sviđa se sadržaj ovaj koji su večeras ponudili? Pa da, dobro je, sviđa mi se. A sadržaj je jučer na najzabavnijoj noći u srpnju zaista nije nedostajalo. Na Trgu Ante Starčevića posjetitelji su uživali u zvucima dobro poznatog osječkog benda Kit Carson, dok je u prolazu Franje Krežme atmosferu podigla Klapa Zrinski. Ne može biti ljepše, bolje, malo sam ih poslušao, ja sam samo došao radi ove klape da njih čujem. Na Trgu Slobode najmlađi su uživali u projekciji filma Škola čarobnih životinja, dok je osječka omiljena šetnica promenada bila ispunjena ponudom lokalnih obrtnika i proizvođača. Pa evo, ja sam danas želim predstaviti cekere od rogaza. Znači, to je biljka koja raste u močvarama. Sam ceker rade stari logožari, to su stari zanati, a ja s time sam želila spojiti našu slavonsku šlingu na domaćem tkalu. Motivi su uglavnom poljsko cvijeće i livadno cvijeće. Inače, dolazimo u Osijek na manifestacije, zadovoljni smo, gostiju ima, odaziv je dobar. Nudimo lavandu, bavimo se s njom već 7 godina i lijepo je, ugodno se osjećamo, sve je organizirano, super, sve za 5. A sve one umjetničke duše mogle su se okušati i u slikanju. Tema je naravno bio jučer otvoreni obnovljeni pješački most. Evo, ovo je jedna od naših tematskih večeri, večer slikanja, koju inače zovemo Feel Good and Paint. Ljudi se zabave, izađu na neki drugačiji način, popiju vino, slikaju, malo istraže svoju kreativnost, druže se. I tako, još jedna osječka ljetna noć ispunjena smijehom, glazbom, plesom i mirisima dobre hrane je iza nas. A ne sumnjamo kako će i posljednja, zadnji vikend u kolovozu, ponovno namamiti ljude na ulice našeg predivnog grada. Proizvodnja hrvatskih eurokovanica već je započela, od 1. prosinca do njih će moći i hrvatski građani, ali i poslovni subjekti. Premijer Plenković iznenadio je pak jučerašnjom najavom smanjenja PDV-a u nekoliko kategorija sirovina koje se koriste u ogrjevnoj sezoni. Detaljnije u pregledu aktualnosti. 18. srpnja započela je proizvodnja hrvatskih eurokovanica. Na kovanici od 2 eura bit će mapa Hrvatske, na 1 euro je hrvatska kuna, na 10, 20 i 50 centi Nikola Tesla, a na 1, 2 i 5 centi glagoljicom je ispisano HR. Građani će do kovanica moći od 1. prosinca. Trenutno se priprema 1.200.000 početnih paketa za građanstvo. Kada dođete u HNB, FINU ili Hrvatsku poštu, dat ćete 100 kuna i dobiti početni paket s 33 različita poena u vrijednosti od 13 eura i 28 centi. No pripremaju se početni paketi i za poslovne subjekte. Tih je paketa 200.000. Početni paketi neće se moći upotrebljavati do 1. siječnja iduće godine u bilo kojoj drugoj državi Europske unije,
Kada je riječ o kunama koje posjedujemo, najboljih je do kraja ove godine položiti na račune, jer će se automatski napraviti konverzija, te će se sam novac u bankama od 1. siječnja moći podignuti u eurima. Oni koji to ne naprave, moći će tijekom 2023. zamijeniti kune za eure bez naknade u bankama, poslovnicama FINE i poslovnicama Hrvatske pošte. Nakon toga, još će 2 godine moći mijenjati kovanice u HNB-u bez provizije, a nakon tog razdoblja i dalje će se moći mijenjati novčanice u HNB-u bez vremenskog ograničenja. Premijer Andrej Plenković u petak je nenadano najavio smanjenje PDV-a na ogrjevna drva, brikete, sječke te toplinsku energiju iz toplinskih stanica s 13 na 5%, a evo i premijerove izjave. Iskoristio bih ovu priliku da najavim da smo u sklopu ovog paketa zakona koje mijenjamo zbog uvođenja eura u Hrvatsku odlučili u kontekstu novih izazova, a to je poskupljenje energenata, napraviti još jedan dodatni iskorak u vidu poreznog rasterećenja. Tako da će Ministarstvo financija i ministar Marko Primorac u dogovoru sa mnom pustiti u javno savjetovanje izmjene zakona o PDV-u, gdje ćemo smanjiti stopu PDV-a, koja je sada na 13%, na stopu od 5% za ogrjevna drva, pelete, sječke i brikete, te toplinsku energiju iz toplinskih stanica. Time dodatno rasterećujemo naše građane. Država radi još jedan iskorak u pogledu poreznih rasterećenja, a u cilju suočavanja s energetskom krizom i rastom cijena energenata s kojima smo svi suočeni, globalno, na razini Europe i mi u Hrvatskoj, kazao je Plenković, koji vjeruje da će Hrvatski sabor, kada se sastane nakon stanke, vrlo brzo usvojiti ovaj prijedlog. Na mladima svijet ostaje, a kada se kaže svijet, misli se naravno na čitav planet. Stoga je važno da djeca na vrijeme nauče brinuti u okolišu. Upravo tomu ih je u sklopu Oljkića podučila predstava Korak po korak do čiste planete, kazališta Zorin dom iz Karlovca. Predstava je interaktivna, pa su djeca uistinu naučila koje smeće ide u koju kantu, a svi rekviziti i sva scenografija izrađena je od recikliranih materijala. Predstavom Korak po korak do čiste planete nastavio se Oljkić, dio Osječkog ljeta kulture namijenjen našim najmlađima. Ova ekološki osvještena, edukativna i zabavna predstava od malenih gledatelja želi stvoriti prave ekoratnike koji će se brinuti o planeti koju im mi malo stariji ostavljamo u nasljeđe. Mi djecu podučavamo zero waste načinu života, odnosno kako apsolutno sve reciklirati, kompostirati, odložiti i kako se ponašati u današnjem društvu kako bi očuvali prirodu. Mališana kroz priču vodi Ružica, ekoratnica i njezin prijatelj Dino. No kako sve ne bi ostalo samo na govoranci o očuvanju okoliša, predstava je interaktivna i kroz nju djeca u istinu uče. Pozovemo djecu k nama na pozornicu, recimo damo im plastičnu bocu i pitamo ih u kakvu kantu se odlaže plastična boca. I onda oni moraju odgovoriti da plastika ide u žutu kanticu. Mislim da djeca najlakše uče kroz igru, kroz gledanje i slušanje, a ako nauče kao mali, znači to i kad budu veliki, pa će im biti puno lakše. Tekst za ovo ekoremek djelo potpisuje Petra Citvarić, dok je režijsku palicu preuzeo Peđa Gvozdić. A svo znanje o očuvanju okoliša djeci nastoje prenijeti sjajni mladi glumci Lovarka Trdin i Andrew Damiš. Važno je za naglasiti kako je predstava Korak po korak do čiste planete kazališta Zorin dom Karlovac posebna po još nečemu. Pa nama je od početka bila ideja da cijelu predstavu, pošto je tema takva kakva je, da probamo sve reciklirati, to jest napraviti od starih materijala, od starih scenografije, sve smo pokušali napraviti da košta za 0 kuna. Tako da evo, u tome smo uspjeli, evo već 60 izvedbi igramo, igrali smo posvuda, tako da evo, super je i klinci uživaju, mi s njima, uvijek se dogodi nešto novo pošto je interakcija i evo, nadam se da će ljudi isto i odrasli uživati. Sav dosadašnji program Osječkog ljeta kulture privukao je u istinu mnoštvo zaljubljenika u dobru glazbu, kazalište i film, a jednako tako i sa sadržajem za najmlađe. Kiša je taman pala i opravdala to što smo u zatvorenom i nekako neće baš to vrijeme ovoga Oljkiću pustiti, stalno nas vraća unutra, samo smo jednom uspjeli po planu biti vani i to čak već 3. godinu za redom. Ali nema veze, djeci je zapravo svejedno, bitno da su predstave zanimljive, a mislim da smo napravili stvarno dobru selekciju dječjih predstava. One
su kratke, sadržajne su, tematski su, jednostavne onako baš za ljeto i za sad su reakcije na sve programe Orkića bile jako dobre. Gradska i sveučilišna knjižnica Osijek već 7. godinu organizira Tjedan Harry Pottera. Ove godine mogla su sudjelovati sve generacije, a čitav tjedan bio ispunjen uistinu zanimljivim aktivnostima. Zaljubljenici u magiju i najpoznatijeg čarobnjaka okušali su se u metloboju, izrađivali kravate za sve prigode te naučili tko su to bezjaci. Dobrodošli u svijet magije. To duše dobrodošli u gradsku i sveučilišnu knjižnicu Osijek koja je svojim Harry Potter tjednom postala centar magije u Osijeku. Harry, ti si čarobnjak. Svi koji su ikada gledali ili čitali Harrya Pottera znaju za ovaj dobro poznati citat. A svi oni koji su htjeli osjetiti bar malo Hogwarts čarolije, ovoga tjedna bili su u gradskoj i sveučilišnoj knjižnici Osijek na 7. Harry Potter tjednu. Već sam pogledala 8 filmova o Harry Potteru i jako mi se svidjelo, a ova radionica je 9 godina, a ja ću 23.8. napuniti 10, pa mi je ovo prva godina otkad mogu ići na radionicu. Zašto si ti došla na ovaj 7. tjedan Harrya Pottera? Zato što volim Harry Pottera i da se malo zabavim. A zašto voliš Harry Pottera? Zato što je lijep i zato što je pametan. Došla sam ovaj tjedan zato što teta je pretražila po internetu i rekla je da je jako zabavno pa da dođemo ovaj tjedan da se zabavimo. Je li te stvarno bilo zabavno? Je. Evo, došla sam da nešto više naučim, jer ne znam baš toliko stvari o Harry Potteru. Radi se dakle o 7. Oni koji su čitali i gledali filmove o Harry Potteru znaju zašto je ovaj broj tako važan. Riječ je o 7. tjednu Harry Pottera koji se održava od davne 2016. godine. I kao i svaki put ove godine smo pripremili mnoštvo radionica, što kreativnih, što zabavnih, što nekakvih edukativnih. Tako da svaki dan nešto novo radimo, nešto novo učimo i cijeli tjedan se igramo. I zaista je bilo zabavno. Maleni osječki čarobnjaci izrađivali su kravate za sve prigode, igrali improvizirani metloboj, okušali su u escape roomu i još mnogo čemu vezanom upravo uz najpoznatijeg dječjeg čarobnjaka. Radili smo također bezjačke studije. Za one koji ne znaju, evo, bezjaci su ljudi koji nemaju magijsku sposobnost, dakle svi mi u stvari. Učili smo nešto o nama, običnim ljudima, i igrali smo društvene igre i radili sa 3D olovkama koje imamo u American Corneru. Dječji odjel gradske i sveučilišne knjižnice Osijek u suradnji s American Cornerom pripremio je mnoštvo zanimljivih aktivnosti kojima će svoje malene sugrađane zabavljati tijekom ljetnih praznika. Pa tako radimo i kućicu za mala bića, odnosno hotel, njega smo već gotovo i završili, ali radimo i uspomene od školjkica koje prikupimo na moru i još svašta nešto. A što se tiče ovakvih nekakvih velikih manifestacija, dakako da uvijek razmišljamo i o nekim drugim serijalima koji bi mogli biti prigodni tjedni. Sudeć prema odazivu i oduševljenju samih sudionika, vjerujemo kako će svaki tematski tjedan u Gisku dovesti nove malene čitatelje željne novog znanja. U nedjelju nas očekuje većinom sunčano vrijeme, u dijelovima unutrašnjosti uz umjeren dnevni razvoj oblaka. U većini zemlje puhat će slab, na istoku i sjeverozapadu umjeren sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 12 do 16, a najviše dnevne unutrašnjosti zemlje između 27 i 32 Celzijeva. Pratili ste dnevnik, hvala vam na pozornosti, dragi gledatelji, i do sutra. Lijepi pozdrav!